Draga izložba, zato što je prva. Kažu da se prvo dijete ipak nikad ne zaboravlja. Prvi poljubac, prva ljubav u životu, prvi nikon. Prvi nikon, prva smjena osam. Sve se to pamti nekako. Dakle, meni je bilo jako drago kad je moj prijatelj Vinko Mario Prizmić pitao da li bi ja htio napraviti samostalnu izložbu, presjek kroz da je prvi 10 godina Lepti festivala za teatr. I ja sam kao što se vidi na to pristao. Dao sam ukupno 370 snimaka, da ono da bere ono koliko bude ovisnosti o prostoru i financijskim mogućnostima za pravi te slike. On je rekao 55 ili gleda se koliko god ti kažeš. Tako da ovo je zapravo selekcija njegova, ali nemam na puno primjedbi. Od svih tih 370 ja sam ih napravio, ja sam ih dao i mislim da ne bilo sam ota da je stavio bilo koju drugu. Iako je meni osobno ovo najdraža. Evo moram priznati. A ona prikazuje gospođu, sad se zaboravio kako se zove gospođu Japanku koja je tu plesna umjetnica i ovo je suprug, ovaj ljudi s tim sudjeluju u predstavi i što je naročito zanimljivo, idu u Hanko isto prije u 8. mjesecu i sad je rekla ovdje da misle da će biti puno bolje, da ima puno reflektora, kod nas nije bilo, da će se moći bolje svjetlo napraviti, da će biti još lepše slike. Jeste li uživali u sudjelovanju na La Petite Festivalu? Pa ja, kroz sve ove godine? Evo, ja moram reći ovako da ja ne volim loptu i nogomet. Yeah. Nije bilo kako lopta, nije meni puno draža kultura, sam ljubim gluma sam mater, sve smo tato lero 11.11.1973. I sve mene kazališta kultura puno normalnije nekako, moj habitus, ili kako to se rekao, ovaj habitus, ne znam, ništa tako neka strana riječ, ovaj habitus zapravo. I onda sam ja išao na te predstave sve, zato što sam ja to volio gledati, a naravno što sam fotoreporter, onda sam ih snimio. A onda kad sam snimio, sam naravno objavio, sam imao bio objavljivati. Tako da sam ja, nažalost, uglavnom u 90% slučaja bio jedan jedini koji je došao išta snimao, išta dokumentirao, kao vidi se večeras da baš nije neka ta navala. Ovo je događaj koji nije niko od ovih državnih medija došao ni vidjeti ništa i tako.